Lijep pozdrav, dragi učenici. Nakon što smo napravili uvod u temu Srđbom i Boginjo pjevaj i nakon što smo imali uvodni sat i predstavili hrvatski romantizam, danas krećemo dalje s gradivom književnosti, pa ćemo nešto više reći o predstavniku hrvatskog romantizma, Ivanu Mažuraniću, i obradit ćemo dijelove njegovog epskog spjeva Smrt Smajlage Čengića. Na samome početku pristupite sljedećoj poveznici te izdvojite najvažnije podatke o životu i radu Ivana Mažuranića. Dakle, poveznica se nalazi na slajdu, možete je prepisati i na taj način pristupiti ovome dijelu teksta koji govori o životu i radu Ivana Mažuranića. Potom možete usporediti svoje odgovore s onima koje ćete vidjeti na slajdu. Dakle, Ivano Žuranić rođen je 1814. godine, a umir je 1890. godine. Najznačajniji je pjesnik ili rizma rođen u Novom Vinodolskom. Pučku školu na njemačkom jeziku završio je u rodnom gradu, a gimnaziju na latinskom jeziku u Rijeci. Završio je studij prava i bavio se politikom. Bio je prvi ban pučanin od 1873. godine do 1880. Provao je najznačajnije reforme u školstvu i sudstvu i utemeljitelje moderne hrvatske države. Nakon ostavke povukao se iz aktivnog političkog života. Ono što osobito pamtimo kod Ivana Mažuranića to je njegov književni rad. On je 1830. godine otišao na školovanje u rijeku i oprostio se sa svojim rodnim krajem pjesmom Vinodolski dolče da si zdravo. To su bili njegovi prvi stihovi koje je napisao sa 16 godina. Naime, prihvatio je ilirske ideje i napisao je pjesmu Primora Zdanici. 1844. godine nadopunio je izgubljena pjevanja Gundolićeva Osmana, dakle 14. i 15. pjevanje. 1845. godine piše svoje najbolje dijelo, odnosno epski spjev Smrt Čengića, koja je objavljena u časopisu Iskra godinu dana kasnije. 1848. godine izdaje poslanicu Hrvati Mađarom, i nakon što, što smo pogledali književni rad e, Ivana Mažuranića, e, razmislite e, o postavljenome pitanju e, i kratko odgovorite na njega u svoje bilježnice. Dakle, smatrate li da se nasilje može spriječiti nasilje? Objasnite svoje odgovore i uzmite si nekoliko minuta vremena. Što se tiče epskog spjeva Smrt Smelage Čengića, e, sastoji se od pet pjevanja koja su nejednake duljine. Po redu idu agovanje, noćnik, četa, harač i kop. Inspiracija za pisanje dijela bio je suvremeni događaj, smrt turskog silnika Smajlaga Čengića, kojega su ubili crnogorci u Istočnoj Hercegovini 1840. godine. Mažuranić se najme ne drži povijesne istine, već je jedan povijesno nevažan događaj pjesnički preradio i prikazao ga u preporodnom duhu. Dakle, narod koji se bori za svoju slobodu kažnjava silnika koji ga dok se Mažuranić pripremao za dopunu Gundulićeva osmana, proučavao je brojna epska dijela, a osobito Dobrovačku književnost. Dakle, nadopuna osmana je zapravo bila priprema za pisanje spjeva smrt Melage Čengića. Taj spjev ima protutursku tematiku. Dakle, ona je započeta još u razdoblju humanizma i renesanse, Mažuranić nju uzdiže na opće ljudsku razinu, dakle prikazuje sukob dobra i zla, pri čemu prikazuje umjetničku viziju propasti zla. Fabula je relativno kratka i tu se iznosi pet pjevanja koji su, kao što sam već i prije rekla, nejednake duljine i relativno se, u relativno se kratkom vremenskom razdoblju sve skupa događa likovi su oštro polarizirani i vide se utjecaj europske i, i hrvatske književnosti konkretno iz europe je mažuranić se ugledao na klasicizam i njemački romantizam a što se hrvatske književnosti tiče ugledao se na dubrovačku književnost te narodnu poeziju što se tiče književne vrste, ponegdje možete naći podatak da je riječ o epu, međutim, ovo dijelo zbog kratkoće pripovjedanja koje je isprepleteno refleksijama, telirskim i dramskim elementima, ovo je dijelo najbliže spjevu. Stoga je bolje koristiti što se književne vrste tiče izraz epski spjev. Sada pročitajte ulomak i zagovanje o svojim čitankama na stranici 113. pa odgovorite na postavljena pitanja. Opišite na temelju ulomka Smajlagin izgled, ponašanje i osobine. Također, iznesite svoj zaključak, odnosno odgovor, kojim se stilskim izražanim sredstvima pritom Mažuranić služi. Kako na Smajlagu djeluje ponašanje mučenih crnogoraca? Izdvojite aforizme u kojima pripovjedač prikazuje mučeničku smrt crnogoraca, ali i najavljuje njihovu osvetu. Također, mislite li da se Aga boji osvete? Također to objasnite i potkrijepite navodima iz dijela. Što mislite za tvrdnju da je Aga ocrtan kao demonski junak, odnosno kao uličenje apsolutnog zla? Također objasnite odgovor i potkrijepite ga navodima iz dijela. Potom usporedite svoje odgovore s onima koje ćete vidjeti na slajdu. Agovanje je dakle prvo pjevanje etskog pjeva Smrc Mala pri čemu vidimo da radnja započinje in Nedija Sres, odnosno autor Ivan Mažuranić uvodi nas u središte zbivanja. Možemo vidjeti u, um, u stihovima sluge zove Smile Aga usred stolca kule svoje. Dakle, tu vidimo taj zaziv slugu koji se javlja na samome početku. Mjesto radnje je dakle stolac, odnosno Hercegovina. I vidimo da Aga želi poubijati zarobljene crnogorce, a ubiće i starca Duraka koji mu je savjetovao da pusti crnogorce jer će mu se kad tad osvetiti. Aga je strašno okruta i ne zna za milost. Dominira psihologija Agina Lika, iako je cijelan vojnik osjeća strah jer crnogorci šutke umu. Što se tiče samog lika Smajlage, on je prikazan kao demonski lik, kao silnik, kao zlotvor, kao krvnik koji ubija ljude kako bi se oslobodio osjećaja vlastite nemoći. On za njega kaže Mažuranić da je dobar junak, ali nije čovjek jer pokazuje silu na onima koji se ne mogu braniti. Dakle, tu možemo vidjeti u onim stihovima dobar junak da je čovjek taki. Dakle, on jest dobar junak, on je jak, ali nije čovjek, dakle nema u sebi humanosti. Također, on je tašt. Želi ostati zapamćen kao junak, pa se njegov bijes povećava do krajnosti kad čuje sramotnu pjesmu po kojoj bi mogao ostati zapamćen. Romantičarska tehnika o prikazu lika može se vidjeti u tome što su osjećaj prenaglašeni i sam Aga je prikazan kao čovjek koji ima demonsku prirodu, a stihovi koji upućuju na smrt crnogoraca i najavljuju njihovu osvetu su sljedeći boj se onoga tko je viko bez golema mrijet jada dakle boj se onoga odnosno moraš se bojati onoga tko je navikao mrijeti bez nekakve veće, većega jada i dakle većega krika potom imamo drugi dio, odnosno drugo pjevanje noćnik u tom drugom pjevanju Novica, sin starca Duraka, koji je dakle, starac koji je ubijen, Novica se dakle priključuje crnogorcima da bi osvetio svog oca. I Novica postaje tim noćnikom jer se boji da bi ga crnogorci mogli prepoznati i ubiti. To je ukratko o ovom drugom Sada pročitajte ulomak iz čete u svojim čitankama na stranici 117 pa odgovorite na postavljena pitanja. Izdvojite ključne misli iz svećenikova govora. Uočite u njima mažuraniće odnos prema domovini, narodu, vjeri i načinu života. Također objasnite smatrate li da je u njima izražena društvena kritika. Potom odgovorite na pitanje kako je prikazana priroda u ovom ulomku, te povežite prikaz prirode s romantičarskom poetikom. Također, koja se stilska izražena sredstva rabe i koji su elementi narodne poezije. Potom usporedite svoje odgovore s onima koje ćete vidjeti na slajdu. Četa obuhvaća središnji dio spjeva. E, također e, prikazuje osvetničku ruku Čete koja kreće u osvetnički pohod nasilnika. Nakon opisa Čete i njezinih motiva, u je umetnuta epizoda sa svećanikom koji Četu dočekuje u brdima i drži nadahnut govor o domoljublju. Što se tiče prirode, opis prirode je idealiziran, dakle dok taj svećenik dolazi prema Četi, prati ga sunce sa zapada i miris navodi se također i crkva i sve to zapravo upućuje na romantičarsku poetiku, dakle idealiziranost same prirode. Stih je osmerac i deseterac, što upućuje na narodnu poeziju, a stilske su figure anafora, epitet, inverzija, gradacija i retoričko pitanje. Što se tiče čete, ona prikazuje osobine naroda i ona ne prikazuje zapravo crnogorski narod, već bilo koji potlačeni narod koji se bori protiv silnika. Dakle, ljudi su skromni i religiozni, spremni urijeti za domovinu, a vodi ih zajednički cilje Božja ruka. Što slikova tiče, već sam navela da su oni oštro polarizirani, a to možemo vidjeti konkretno u ovoj tablici kada prikažemo odnos čete odnosno raje i smajlaga koji predstavlja turke. Dakle, četa su kršćani, smajlaga, odnosno, Turci obuhvaćaju islam. Četa je zapad, smajlaga i Turci su istok. Četa odnosno raja to su žrtve, a smajlaga i Turci su silnici. Četa, odnosno Raja, predstavlja dobro, a Smajlaga i Turci predstavljaju zlo. Što se tiče svećenikova govora, on obuhvaća središnje mjesto Mažuranićeva spjeva i donosi svjetonazorske, duhovne i idejne koncepcije cijeloga dijela domovina je mjesto gdje su živjeli preci a sretan život mogući je jedino u slobodi ali u prirodnom svijetu koji nije pokvaren civilizacijom dakle u narodu koji je spreman umrijeti za slobodu što se harača tiče to je najduže pjevanje i tu Aga nije uspio skupiti porez te je sav svoj bijes još više iskalio na crnogorcima na kraju toga pjevanja on stradava ali stradava i novica Potom pročitajte ulomak iz Kobi u svojim čitakama na stranici 115 pa odgovorite na postavljena pitanja. Povežite naslov pjevanja sa simboličnim prikazom Smajlage u Kobi i usporedite ovaj prikaz Smajlage s prikazom na početku prvog pjevanja. Potom usporedite svoje odgovore s onima koje ćete vidjeti na slajdu. U Kobi Aga je prikazan kao obična lutka koja se klanja na najmanji udarac noge. Dakle, to je simbolička slika pada, odnosno kažnjavanje silnika. I ono što možemo na kraju zaključiti, to je da je zlo na kraju pobjeda. Sada ćemo se malo vratiti na ona vaša razmišljanja s početka sata. Dakle, pitanje mislite li da se nasilništvom može spriječiti nasilnika. Pa sada ta svoja razmišljanja možete prikazati u osuvremenjivanju Mažuranićeva epskog spjeva. Naime, ovu sam ideju preuzela iz zajedničkog rada kolegice Maje Sokać i mene. Dakle, prilikom izrade video lekcije Zločini kazne epskih junaka treći dio. Tu smo Odredile kao kreaciju stripa pod nazivom zločini kazna smela Gečengića u digitalnom alatu Pikston. S time da se, ako, odnosno kad izrađujete taj strip, dakle morate se držati određenih pravila. Prije svega, vaš strip mora imati najmanje tri kadra, mora prikazivati barem jedan događaj iz pjeva. Također, u njemu prikažite barem jedan značinski odnos među riječima. Ovo smo već bili radili u prošlom polugodištu pod razlikovnim sadržajima, pa sada, sada se malo prisjetite toga i to primijenite. Potom postavite svoj strip u digitalni alat Padlet, a kao pomoć možete također pogledati strip koji je temeljen na epskoj pjesmi Bitka na Krbavskom polju, koji se nalazi također na ovoj poveznici koju vidite. I dakle, na kraju kad to sve skupa napravite kad strip dakle složite i odgovorite na svih onih nekoliko uvjeta koji, koji, koje mora zadovoljavati vaš strip te kada ga postavite na novi digitalni alat morate procijeniti uspješnost izrade toga stripa dakle odgovorite da ili ne na sljedeće tvrdnje dakle moj strip ima tri kadra ili više moj strip prikazuje jedan događaj iz pjeva ili više njih. Zatim u stripu pokazujem svoje razumijevanje značinskih odnosa među riječima i mogu samostalno izraditi strip u digitalnom alatu. Kao peto, dakle mogu samostalno postaviti izrađeni strip u novi digitalni alat. Što se ovoga tiče, dakle kad postavite svoj strip u novi digitalni alat, pošaljite mi poveznicu na njega i molim vas isto tako ako budete imali bilo kakvih izazova sa stvaranjem toga stripa da me također kontaktirate i u svakom slučaju voljela bih da mi pošaljete izrade svojih stripova i preko privatnih poruka na Jameru Evo, sada smo prošli nekoliko ulomaka iz Mažuranićeva epskog spjeva Smrt smalage Čengića i na sljedećem satu nastavljamo sa gradivom književnosti i do tada, dragi učenici, srdačno vas pozdravljam.